kažete da osvrnuli ste se na to da što HDZ traži, ali upravo je bilo predsjednika premijera Plenkovića odvrde da to nije istina. Da on želi potpore javnog suglašavanja u čelne osobe, dakle da predsjednik Milanović predloži svoje rješenje, ili da se predloži način na koji će agencija na hladni pogon raditi, da niko nije tražio VD-a. Ajmo reći da se neko malo uplašio kad je jučer poslušao što je predsjednik Republike rekao. Neko se malo uplašio. Predsjednik Republike je pozvao na sastanak krajem prošle godine. Pozvao i sada. Hoćeš se ponašati kao dijete ili ćeš otići raditi svoj posao i probati se oko ovoga usuglasiti. Usuglašavanje preko Banožića ne ide. Pa sad hoće poslati Medveda. Ne. To nije posao niti za Lozančića, niti za Medveda, niti za Banožića. To je posao za predsjednika vlade. Jer u Ustavu ne stoji niti Medved, niti Banožić, niti Lozančić. U Ustavu su predsjednik Republike i predsjednik vlade Republike Hrvatske. Nije teško, čak niti Andreju Plenkoviću da to shvati.